pozdravljam i zahvaljujem što su se odazvali pozivu da budu predstavljači ove knjige dvojicu istinskih hrvatskih branitelja, gospodina Ivicu Bubića i gospodina Ivana Ledu, domoljubnog intelektualca gospodina Josipa Jovića. Ja bih sada zamolio upravo gospodina Josipa Jovića, kojeg više manje svi ovdje dobro poznajete, njegov rad, njegovo ustrajanje, uvijek rado se odaziva pozivima da bude promotor knjiga ovakvog i sličnih sadržaja, čovjek koji istinski živi svoje domoljublje, nekadašnji glavni urednik Slobodne Dalmacije, kolumnist, novinar, publicist. Meni je čast što je večeras prihvatio biti predstavljač i ja ga molim da nam se prigodno obrati i da kaže nekoliko riječi na temu i sadržaj ove knjige, ali i općenito na herojstvo i heroje Domovinskog rata. Dobro večer. Kako odbiti predstavljanje kad me je pozvao Vide Popović o knjizi mog prijatelja, cijenjenog doktora Josipa Jurčevića. Nije naravno prvi put da govorim ja o njegovim knjigama, kao što je on više puta govorio o mojim knjigama. Kao što ste već mogli vidjeti, ova knjiga donosi 19 ispovjedi branitelja iz Domovinskog rata. Većina tekstova su napisana kao u prvom licu, dakle u izravnoj formi, na temelju snimljenih razgovora s njima, a manji dio su prepričane njihove sudbine, odnosno u neupravnom, neizravnom govoru donosi se njihov ratni i životni put. Većina njih je živa, neki su nažalost poginuli, a neki poslije umrli. Osim ovih osobnih priča, njihova je vrijednost i u tome što nam donosi opću sliku ratnih zbivanja u Hrvatskoj. Tako vidimo iz ovih priča jednu ranjenu zemlju, napadnutu zemlju od Vukovara, Osijeka, Okučana, Gospića do Maslenice, Kruševa, Kupresa i Dubrovnika. Isto tako nam na neki način donose ove priče sliku sudionika obrane Hrvatske. To je doista jedna zanimljiva socijalna slika, kakva možda nije karakteristična ni za jedan drugi rat koji poznajemo. Tako da tu nalazimo i mlade i stare, i starije, ne baš stare. Nalazimo ljude iz svih hrvatskih krajeva na svim bojištima. Nalazimo ljude iz domovine i iz iseljeništva i nerijetko i strance koji s Hrvatskom nemaju nikakve veze. Nalazimo umjetnike, intelektualce, radnike, seljake. Nalazimo, treba i to reći, djecu suprotstavljenih strana iz Drugog svjetskog rata. Nalazimo opet i žene i muškarce i tako dalje. Ta me slika podsjetila na jednu pjesmu Jurija Šišgorića, koji je u ono vrijeme, kad su Turci zaposjeli Šibensko polje, bacio habit i uzeo pušku. Dakle, to je vrijeme kad i pjesnici, i ovo je vrijeme bilo kad i pjesnici postaju ratnici. Sve njih naravno povezuje jedan ideal kojeg je teško definirati, osim da je to ideal slobode, dostojanstva,
ideal za kojega vrijedi živjeti i za kojega često puta vrijedi i umrti. Ovi branitelji o kojima priča ova knjiga su bez sumnje hrabri ljudi. To je prva misao koja se o njima nadaje, koji su prošli teška iskušenja, teške muke i patnje, koji su bili i nevjerojatno snalažljivi u najtežim trenucima za svoj život i za život domovine za koju su se borili. Na kraju, oni koji su preživjeli i doživjeli su i neviđenu radost. I to je taj osjećaj od patnje do radosti, to je taj put jednog života, put života ove naše mladosti. Uvodni tekst autora Josipa Jurčevića donosi jednu sažetu i itekako potrebnu analizu konteksta u kojima su se događale ove situacije u kojima pričaju naši heroji. Tako, naravno, to se često puta zaboravlja i istina se izvrće, iako naravno, mi koji smo živjeli tu istinu i tu povijest, ne može nas se prevariti, ali može one koji su rođeni 90. godina i poslije i 80. naravno, koji su bili u to vrijeme djeca. Naravno, sve je počelo pripremanjem operacija za stvaranje takozvane Velike Srbije, odnosno pripremama za okupacijom tuđih teritorija, u sklopu kojega i trećina Hrvatske. To nije došlo iznenada ni preko noći, to je nešto što se pripremalo možda i 100 godina, ne možda nego sigurno. Te pripreme za te ratne operacije, za te osvajačke pothvate, za te zavojevačke pothvate imale su svoju medijsku, intelektualnu, moralnu i tako dalje potporu, na kraju krajeva, jasno, dio tih priprema, u te pripreme i u te operacije bio je izravno uključena Jugoslavenska armija koja je vrlo brzo prerasla u srbijansku armiju, što je zapravo uvijek i bilo. O tome je čak i Dušan Bilančić pisao. Na te pripreme za stvaranje Velike Srbije, koja nije čak htjela niti unitarnu Jugoslaviju, Hrvatska je odgovorila uvođenjem višestranačkog sustava i proglašenjem suverenosti i nezavisnosti. Na to poslije toga slijedi, kako kaže autor, puzajuća, a onda i totalna agresija na Hrvatsku. Tih prvih godina 90-ih Hrvatska, koja još nije spremna, koja je razoružana i tako dalje, pokušava kupiti vrijeme različitim pregovorima, mirovnim sporazumima i tako dalje, ali u isto vrijeme se priprema za oružani otpor i doista je iz današnje perspektive fascinantno i gotovo nevjerojatno da smo se u tih nekoliko godina, da se Hrvatska uspjela organizirati, naoružati, pripremiti za obranu i na kraju krajeva uspjela dobiti presudne bitke za samostalnu, suverenu i slobodnu zemlju. Josip Jurčević s pravom ovo vrijeme 90-ih, dakle prvih 5 godina 90-ih, naziva herojskim dobom hrvatske povijesti. I to zaista jest herojsko doba. Ali ipak on zapaža i to je herojsko doba koje nema heroja. Odnosno, ona ima svoje heroje, ali oni nisu proglašeni herojima, dakle nisu institucionalizirani. Herojstvo kao institucija je zanemarena. Zato ovu knjigu možda i treba shvatiti kao prosvjed spram te situacije zanemarivanja, ali i kao poziv da se ta nepravda i propust
ispravi. Ovo je naravno knjiga o 19 naših branitelja, 19 heroja Hrvatskog domovinskog rata, ali to nije sve. Naravno, moglo bi se govoriti, kako autor primjećuje, o tisućama istih takvih heroja i ovo isto tako treba shvatiti kao početak jednog dugog istraživačkog procesa. Slične knjige obećava autor u njegovom autorstvu ili autorstvu drugih povjesničara, pojavit će se vjerojatno u sljedećim godinama. Naravno, glavno pitanje kojim se bavi i autor, kojim se i ja bavim, jeste zašto se to tako dogodilo, zašto nisu proglašeni heroji Domovinskog rata imenom i prezimenom. Možda bismo dio toga mogli pripisati našoj poslovičnoj zaboravnosti, sklonosti zanemarivanju, pa i sebičnosti. Nezahvalnosti na neki način, ali isto tako u jednom političkom kontekstu ili jednoj političkoj paradigmi koja je stvorena nakon 2000. godine. Odjednom se počelo o Domovinskom ratu govoriti kao o dogovorenom čak ratu. Počelo se govoriti u kontekstu zločina isključivo. Počelo se govoriti o jednakoj odgovornosti za rat. Dakle, to su sve teze koje su relativizirale i iskrivljivale pravu istinu o Domovinskom ratu, u čemu su svoj obol dale i tadašnje političke strukture, dali su naravno i mediji, dala su i sudišta u Hrvatskoj i ona međunarodna u Haagu. Moj dojam naravno da se promjenama vlasti u Hrvatskoj taj odnos bitno popravlja i da sada imamo ipak na djelu jedan pozitivan ili pozitivniji odnos prema Domovinskom ratu, barem kad je riječ o političkim strukturama. Jedan primjereniji odnos, jedan iskreniji i istinitiji odnos. Barem se Domovinski rat više ne dovodi u pitanje ili se nitko ne usuđuje dovesti ga u pitanje. To naravno ima svog odraza i na javno mišljenje. Prije 10 godina jedan je naš popularni pjevač na televiziji izjavio, to nikako nisam mogao zaboraviti, da su herojima postali oni koji su bili žedni krvi. Ali taj isti pjevač prije 2 dana izjavljuje: uvijek podignem čašu za naše branitelje, jer je tada trebalo skupiti hrabrosti i otići se boriti protiv premoćnog neprijatelja koji je došao pred naša vrata. Dakle, moj zaključak ipak se nešto kreće. Evo, snima se i film o Anti Gotovini, iako ja baš nisam sklon filmovima o živim ljudima, ali taj film završava, tako mi je rekao režiser, tamo gdje je možda prava drama ili drugi čin drame počinje, a to je progon generala. Dakle, taj se film time neće baviti, nažalost. Herojstvo kao jedan fenomen, također u jednom povijesnom kontekstu analizira ga autor, kao fenomen, kao mit i tako dalje, je itekako značajno. Značajno je za nacionalnu i narodnu samosvijest i za jačanje otpora spram neprijatelja, spram nasrtaja kojih je bilo u našoj prošlosti i kojih će sigurno još biti. Herojima često puta postaju, ljudi ne idu u rat da bi postali heroji, nego ih situacije čine herojima kad im je vlastiti život u drugom planu, kad su spremni poginuti za nešto što je jače od njih, o čemu se i ne razmišlja u tom trenutku. Ja sam na kraju, zahvaljujem na pozornosti,
čestitam i osjećam zahvalnost prema autoru. Ovo je još jedna knjiga u nizu njegovih knjiga koja se bave našom novijom povijesti. Čestitke i zahvalnost što je on godinama ustrajavao na istinama koje su zabranjivane, potiskivane i prešućivane. Ovo zabranjivane, potiskivane i prešućivane možda definiraju razvoj naše povijesti zadnjih 50-60 godina. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Josipu Joviću na izrečenom, na osvrtu na knjigu koju večeras predstavljamo i na svim mislima koje je ovdje izrekao vezano uz Domovinski rat i herojstvo istoga. Večeras ćemo imati priliku kroz ovo predstavljanje čuti neke dijelove iz knjige, neke ulomke iz knjige, odnosno dijelove iz svjedočanstava od 19 heroja o kojima knjiga govori. Ja bih se zahvalio i našim čitačima, to su profesor i učenica Opće gimnazije Marko Marulić u Splitu, koji su sin, odnosno kćer hrvatskog branitelja Ivan Uglešić i Marta Dujmović, te Karmen Pletikosić i Ana Sirišćević, koje su starije članice Dječjeg zbora Srdelice. Ja bih sad zamolio da se pročita jedan dio, jedan ulomak iz svjedočanstva vezanog uz pokojnog Gorana Kliškića. Goran Kliškić, 29. rujna 1969. do 24. ožujka 1992. Dogodilo se to 4. listopada 1991. na položaju Bili Brig, na koji je 4. brigada premještena nakon Kruševa, kako bi branila Zadar. Goran Kliškić je ranjen kad se munjevito bacio na svojeg subojovnika Ivicu Boškovića, te ga oborio na zemlju i pokrio svojim tijelom, kako bi ga zaštitio od granate koja je upravo padala u njihovoj blizini. Tako je spasio život Boškoviću, a pritom su Gorana geleri ranili u leđa i pluća. Rane su mu u bolnici u Zadru zašivene s 30-ak šavova, a daljnje liječenje nastavljeno je u Splitu. Međutim, Goran, nošen željom za bojem protiv agresora, nije imao strpljenja čekati vađenje svih gelera i zacjeljivanje rana u bolničkom krevetu. S gelerima u plućima i nezaraslim ranama samovoljno je napustio bolnicu i omotan zavojima otišao do svoje postrojbe na prvu crtu u Kleku, na južnom bojištu, gdje je u međuvremenu premještena 4. brigada kako bi pomogla u zaustavljanju srbijanskih nastojanja da dolinom Neretve izbiju na more. Pogibija kod mosta na Bistrini. Most na Bistrini kod Stona bio je tijekom Hrvatskog domovinskog rata presudna i najkritičnija točka južno-dalmatinskog bojišta. Na tom su mjestu hrvatski branitelji 1991. i 1992. junački zaustavljali neprekidne napade oružano i brojčano neusporedivo nadmoćnijeg srbijansko-crnogorskog agresora, koji je tu uporno pokušavao presjeći hrvatsku obranu i tako okupirati južni dio Hrvatske, to je šire dubrovačko područje. Braneći Hrvatsku na uzvisini Štedrici kod mosta na Bistrini, 24. ožujka 1992. poginuli su Goran Kliškić i Ivica Vuco. Tijekom žestokog neprijateljskog napada najprije je teško ranjen Ivica Vuco, kojeg je geler pogodio u glavu. Ranjenom Ivici su pod neprijateljskom paljbom uz pomoć priskočili Goran Kliškić i Izudin Bećirčić Čelo, pa je Izudin ranjen gelerom u ruku. Usprkos tome,
ranjeni Izudin i Goran nastojali su izvući ranjenog Ivicu. Tada je do njih pala još jedna neprijateljska granata. Njeni su geleri na više mjesta izrešetali Gorana, a Izudina je eksplozivni udar odbacio s tog mjesta i onesvijestio se. Ranjeni Izudin je uskoro došao svijesti, pa je teškom mukom uspio do zaklona izvući teško ranjene prijatelje, najprije Gorana, a zatim Ivicu. Oni su bili toliko teško ranjeni da im se život nije mogao spasiti. Preživjeli hrvatski heroj Izudin Bečišćić Čelo kasnije je napisao knjigu Braća po oružju, u kojoj opisuje dramatične posljednje trenutke života dvojice svojih subojovnika i heroja, Gorana Kliškića i Ivice Vuce. Iznenada u bunker uleti Goran Kliškić. Jedna granata opet pada u našoj blizini. Tada smo čuli nečiji vrisak koji je proparao nebo iznad nas. Strah koji smo osjetili nije se mogao nikakvim riječima opisati. Goran i ja istrčali smo iz bunkera. Ivica Vuco ležao je nepomično na golom kamenju. Kada smo ga okrenuli, bolno smo urliknuli. Geler mu je uništio glavu i izbio jedno oko. Tiho je krkljao. Bio je još živ. Izdrži, Vuco, ječao sam. Najdraži prijatelj umire mi pred očima. Moramo ga iznijeti odavde, dreknu Goran. Uzeo je Vucu ispod ruku, a ja za noge. Ponijeli smo ga prema bunkeru. Najednom se ispred nas prolovi strahovita eksplozija koja me zaslijepila i odbacila. Ajme meni, majko! Čuo sam kao kroz maglu bolni uzvik Gorana Kliškića, koji je pao pogođen gelerima. Kada sam se nadljudskim naporima uspio podići na koljena, osjetio sam da sam ranjen i da mi se niz lice zajedno s kišom slijeva krv. Dopuzao sam do Vuce i Gorana, koji je teško disao. Zavukao sam noge ispod Gorana, a glavu mu stavio na svoje prsi i počeo na traške puzati prema bunkeru. U bunkeru sam ga zaštitio vrećama s pijeskom, jer su geleri letjeli svuda okolo. Vratio sam se i na jedvite jade u bunker dovukao i Vucu. Okrenuo sam se Goranu. Bio je sav izbušen od gelera. Svo vrijeme sam urlikao, pozivajući da mi netko pomogne. Molio sam Vucu i Gorana da ostanu živi. Molio. Obojica su umrli, a ja im nisam mogao pomoći. Bolove koje su mi razdirali tijelo nisam više ni osjećao. Bol za prijateljima, braćom po oružju, razdirala me 100 puta više. Poludio sam. Sjeo sam između njih i poželio da iskrvarim i umrem zajedno s njima. O hrabrosti, karakteru, sposobnostima i herojstvu Gorana Kliškića u Hrvatskom domovinskom ratu posvjedočio je general Ivo Jelić, koji je dao ocjenu njegove borbene vrijednosti i zapovjedne odgovornosti. U toj ocjeni je između ostalog zapisano: u jednom trenutku bio mi je potreban posebno pouzdan i odgovoran zapovjednik za dužnost zapovjednika osiguranja cijelog prostora, zone odgovornosti na kojem djeluje brigada i ujedno zapovjedanje brigadnom policijskom postrojbom. A takav se nalazio u osobi Gorana Kliškića. Pozvao sam Gorana i odredio ga da preuzme novu i višu zadaću zapovjedništvu brigade, koju je Goran kao disciplinirani zapovjednik i preuzeo. Pomenutom zadaćom Goran je izuzet od neposrednih borbi na prvoj crti i teških životnih uvjeta. Ali nakon 2 dana Goran je došao kod mene sa zamolbom da ga oslobodim ove dužnosti i da mu dopustim da se vrati među svoje diverzante i borbene okršaje na prvu crtu. Ovim postupkom
Goran je dokazao da je tip rasnog vojnika i da ga ne zanimaju visoke salonske dužnosti manjih opasnosti. Hvala Karmen i Ani na ovom pročitanom ulomku svjedočanstva o herojskoj smrti pokojnog Gorana Kliškića. A sada bih na tragu i ovog svjedočanstva zamolio Zborna biskupijske gimnazije da nam odpjevaju pjesmu In te Domine. Hvala zboru na izvrsnoj izvedbi pjesme Don Šime Marovića In te Domine speravi. A sada mi je čast pozvati kao predstavljača hrvatskog branitelja. Ovdje u dvorani ste vi brojni hrvatski branitelji, ali imamo i među predstavljačima dva hrvatska branitelja što u ovom događaju daje na značaju. Prvi će nešto o knjizi o herojima koji se spominju, općenito o herojima u Domovinskom ratu i svog osobnog iskustva nešto kazati gospodin Ivan Lela. Većina vas osobno poznaje gospodina Ivana Lelu, ali ja ću samo par rečenica vezano uz njegov ratni put u Domovinskom ratu. U studenom 1990. godine pristupio je jedinici za posebne namjene MUP-a, takozvane Tigrove, gdje uz vrhunsku obuku prolazi prva ratna djelovanja od Pakraca, Novske, Ljubova itd. Ustrojem gardijskih brigada 1. lipnja 1991. godine pristupa u legendarnu 4. gardijsku brigadu i jedan je od osnivača diverzantskog voda kroz koji odrađuje najzahtjevnije zadaće. Dana 1. rujna 1991. zajedno s kolegama iz diverzantskog voda pristupa specijalnoj jedinici policije Split, poznatijoj kao BAT. Ranjen je u borbi na prvoj liniji te je 80% hrvatski ratni vojni invalid. Umirovljen je krajem 1995. godine, oženjen je, otac 4 djece i danas je društveno aktivan na braniteljskoj društvenoj sceni te je dopredsjednik HVIDRE Split. Gospodine Lela, izvolite. Hvala vam u srcu. Ovdje ne bih želio pričati u prvom licu jednine. Želim naglasiti ono što je najbitnije, a to je istina. Veliki papa Ivan Pavao II. kazao je ključne riječi.
na izgled možda skromne, ne bojte se istine. Često u svojim obraćanjima je kazao, dužni smo govoriti istinu. Svi. Našim dolaskom u Resnik 1.6.1991. Kad kažem naši, mislim na pripadnike ovih postrojbi, sad ste čuli našeg dragog voditelja. Znači tu su bili pripadnici mojih tigrova, specijalne postrojbe Kumrovec, Valbadon, Pionirac. I vjerujte mi, to su tad u to vrijeme bili birani momci. Na samim pregledima za tigrove, od 100 ljudi na pregledima prošlo bi samo 10, fizičku i psihofizičku, ono što se od njih tražilo. Znači od 100 ljudi samo bi ih 10 prošlo. Sad znate kako je to bilo. A da se vratimo na ovo što je bitno. Samim dolaskom u Resnik smo čuli da će se krenuti u osnivanje tog jednog posebnog voda. Tad sam prvi put upoznao našega urada. Imao je taj jedan dječački osmijeh, ali s druge strane tu jednu pravu mušku ozbiljnost. I vidjelo se na njemu da ima ono nešto posebno. To često kažemo, znate, je dobar, je ovo, je ono. A nekad čujemo, je, ali ima ono nešto više. E, to je imao naš Goran. Bio je poseban. U mnogo čemu. Pa bi krenio šta smo mi tu sve odrađivali, ako dopustite u nekoliko rečenica, pa ću doći na bit i srž svega toga. Neke stvari nisu za javnost, neke stvari ću kazati. Znači, taj naš vod je odrađivao najsloženije zadaće tad u tom kontekstu vremena. Znači, radi se od 7., 8. i 6. mjesecu 1991. Mi pojedinci smo već imali vojna djelovanja, imali smo nekakvo iskustvo. Ali uvijek pokušava vas sve zadržati u tom kontekstu vremena 1991. Jer ona je prekretnica i bit Domovinskog rata. Pa šta bilo ko kazao, ona je temelj svega. Između ostaloga, mi smo bili prethodnica za upućivanje satnija i gore prema Kijevu i ovamo prema Drnišu. Išli smo u izviđanje terena i sve smo odrađivali ono što se od nas tražilo, čak i više. Sjećam se jedne akcije, u sri podne smo blizu Dračevca. To je jedna mala vojarna, pored je pun. Tako smo munjevito tu došli, oduzeli smo sve ono što je bilo tamo. Te vojnike nismo ni tako. Doveli smo i doli u Resnik i prikupili smo značajne materijalne stvari za buduće ratove. Odlaskom u Kruševo, gdje će vod pokazati iznimnu hrabrost i odlučnost. Tad su mu povjerene najteže zadaće. Brdo Uvezac. Ovdje u knjizi nije navedeno, možda zbog toga što ljudi možda ne znaju. Ono je bilo ključ obrane Kruševa, kao i brdo Kosmač. Ali Uvezac je bio najbitniji, jer to je najveća kvota sa 550 metara nadmorske visine. Da sad krenete na to brdo, imali biste strašnih muka. Jer je teško se na njega popijeti. To su stine ogromne, to je teren strava. Dok smo mi zauzimali to brdo, bili smo pod paljbom svakojaka, ali nismo posustali. To smo brdo itekako zauzeli i moram pohvaliti današnjega načelnika stožera. Mnogi o njemu kažu i ovo i ono. I on je s nama došao, a došao nas je vrlo mali broj. Puno ih je odustalo. Predvođen našim Goranom,
koji nam je davao tu jednu dodatnu snagu i bodrio nas. I bio je izniman i čovjek i ratnik. Taki se rijetko viđaju. Nakon toga ovladavanja tim brdom smo zauzeli još jedno brdo, takozvano Nikoličan, koja je desno od nas. I imali smo izvanredan pregled prema Zelengradu i svim tim tamo mjestima. Ali šta je naša zadaća bila? Mi nismo stali tu. Mi smo često ulazili ne u ničiji prostor, duboko u njihov prostor. A nije to bilo ovako. Bili smo na jedan način i obučeni i odlučni. Jednom prilikom smo došli doslovno iznad Obrovca. Bio nam je ko na dlanu. I imali smo svakakva razmišljanja. Ćemo li krenuti doli, šta napraviti? A bio nas je veoma mali broj. Ja sam u svakog od tih ljudi vjerovao. Su bili iznimni momci. Ima ih ovdje par. Došli su tu. Nakon, to moram kazati, isto tako jednog izviđanja, ušli smo u jedno srpsko selo, totalna pustoš, nigdje nikoga. Stali smo u borbeni položaj, čuvali smo bokove, jer je to jako opasno u ratu, znaju to svi. Bokovi su najbitniji. Naišli smo na nekakve babe, nigdje nikakvog muškarca nema nigdje. I pitao mi njih, ti su muški iz ovoga sela. Ona nešto promrljale, nema i sinko tu. Sve nam je bilo jasno, di su i kud su. Mi smo odrađivali naš posao, sve ono što je pred nas stavljeno, mi smo to, vjerujte mi, odrađivali. To mogu slobodno kazati savršeno. Što se tiče naše vode. Znam da su četnici pokušali osvojiti taj naš uveznic. I još jednu kvotu, sad sam i zaboravio ime. Međutim, mi smo odoljevali non stop, nisu oni nama mogli ništa vjerovati. Mi bi znali kad bi odradili pravi posao, svaki put nakon toga bi nas zasuli sa stotinama i stotinama granata, baš taj naš uvezac. Jednom takvom prilikom u smjeni nam je i ranjen prvi naš kolega. Evo ovdje je nazočan Marko Bilić. Na nekakav način smo ga izvukli, najvjerojatnije od snajperskog metka, jer je dobio prostor u ruke. Ali Goran je tad bio velik i u tome, da vam kažem tu stvar. Odmah drugi ili treći dan nakon držanja te linije, a nije bilo lako držati, smo otišli posjet našega Marka Bilića. Tad je Goran pokazao tu jednu i osjećajnu stranu. Svaki mu je čovjek bio bitan. Svaki. Vrijeme će pokazati šta je Goran tek nakon toga. Sve zadaće tu koje su pred nas stavljene, mi smo odradili na izvrstan, kvalitetan način. Međutim, ono što je nas pojedinca pogodilo u svemu tome, ne naš Goran. Ja ću to ovdje kazati otvoreno, ja se istine ne bojim. Neki. Nas su tad zapovjedništva, koje je bilo u Ribnici nekakvih 4-5 km dalje, iz još do dana danas čudnih stvari povuk. Tad najkvalitetniji kadar, to vam jamči, da su dobili dojavu da će likvidirati glavnog zapovjednika. Da li je to bila istina ili ne, ja u to ne ulazim. Vojnički gledano, ja za svaku zapovjed u ratu izvršava, nikad nisam odbija nijedno. Vojnički gledano, nikad se najkvalitetniji kadar s prve linije ne miče.
Nikad. Tek ste onda ugrozili sve. Nakon toga smo osjetili nas 10-ak, svi mahom iz specijalnih postrojba koji su prošli obuku u Zagrebu. Rasporedili su nas u Kruševu da čuvamo trajekte tamo ko izlazi, ko dolazi. Mi smo zaključili da se tu nešto čudno događa. Nas 10. Tad odlazi u specijalnu policiju, specijalnu jedinice policije MUP, poznatiju kao BAT ovdje u Splitu, gdje ostajemo do kraja rata, gdje smo isto na takav jedan način prošli tešku kalvariju. Želim se vratiti na našega Gorana. Ni Goranu našemu to nije bilo lako podnijeti. Nakon kratkoga vremena mi smo bili non stop u tijeku. Nakon kratkoga vremena znamo što se dogodilo i sa Kruševom i sa svim dijelom Zadarskog zaleđa. Ali Goran je pokazao iznimnu hrabrost toga 4.10. kada je spašavajući život našega isto pripadnika Boškovića Ivice. To je jedan Hercegovac, jako dobar čovjek i ratnik. Gdje ste čuli malo prije, biva teško ranjen. On je mogao i ne skočiti, ali je skočio. To je bit, to je poruka. On se borio za svakog svoga bližnjega i za svakoga svoga vojnika. Nikad se nije predstavljao da je on zapovjednik, da je on neko i nešto. Znači bio je prvi među jednacima. To je ono što je njega krasilo. Nakon toga naše su se sudbine opet spojile, i moja i njegova. Goran je došao KBC Split. Ja sam imao tada isto drugu operaciju nakon moga ranjavanja. I bili smo soba do sobe. Sjećam se jako dobro tih riječi. Nekad smo se i šalili ko ima više šalova. Pa smo pričali kako se mene dogodilo, kako se njemu dogodilo. Međutim, to su bili onako ležerni razgovori. Ono što je bitno, ja sam ostao šokiran kad mi je rekao, on je mene uvijek zvao Lela, jer Lela mi je prezime. Lela, ja ovdje ne mogu ostati, ja se moram vratiti nazad. Moji momci. Ja sam mislio na prvi mah. Dobro. Možda mu je onako šunilo, pa. Međutim, ja sam išao na previjanje sljedeće jutro. Vratio sam se tamo. Prije tog, dok kad mi je to rekao, došla mu je djevojka. Koliko se sjećam, čini mi se i ovdje nazočni Martić, naš bivši kolega. Djevojka, njegova cura mu je govorila, ne možeš ići, rana ti nije zarasla. Ja vam to otvoreno kažem. Njemu je doslovno krv išla iz rane. Samo da znate kako to izgleda. Ja sam došao sutradan u sobu, nema Gorana. Nisam pomislio da je otišao. Mislio sam, išao je na previjanje, otišao je u WC, otišao je doći. Vratio sam se za neki sat vremena. Došao sam tamo, opet soba prazna, nema Gorana. I bilo me sumnjivo šta se događa. Došao sam od medicinskih sestara i pitao ih gdje je Goran.
Njih su bile dvije, sjećam se. Jedna od njih mi je kazala, Goran je otišao, kaže, na svoju odgovornost. Ja nisam znao šta bi rekao u tom trenutku. Jer znam u kakvom je stanju otišao. U onom stanju kako je otišao, to ne bi niko. Zapamtite svi. Znači, vratio se nazad u boj. Tad smo se zadnji put vidjeli. U tom ratnom vihoru su dnevno pogibali stotine i stotine ljudi. Nije bilo lako nigdje, u cijeloj Hrvatskoj. Došla je do nas vijest ona najgora. Da je Goran izgubio život. Nismo znali kako, a smo poslije saznali. Kako to nazvat? Način na koji je on izgubio život, spašavajući smrtno ranjenog kolegu Vucu, Ivicu. Mnogi ne bi možda. Ali je Goran išao i pokazao svu hrabrost i ono što odlikuje vrhunske vojnike i ljude. Znači, ustrajnost, nema cijena, cijena ne postoji. To me je podsjetilo, to vam moram ovdje kazati. To je rijetko kada kažem, ali ću kazati. U Zagrebu u prvi mjesec u Rakitiju došao nam jedan general iz Legije, ja ga neću imenovati namjerno. Imali smo sastanak, došao je u onoj legionarskoj odori, gledali smo ga ko sveca. To je nas obilježilo kroz cijeli rat i hvala mu na svemu tome. Tome i drži dan danas. Kazao je 5 riječi. Jeste li spremni umrijeti za Hrvatsku? Nastala je grobna tišina 10 sekundi. Samo smo se pogledavali. I odjednom smo u glas kazali, jesmo. Nažalost, mnogi ti naši heroji i junaci su dali život za ovu domovinu. Tko to ima pravo od bilo koje strukture u ovoj državi, političke i ine, kazati ovim ljudima da su oni, kako Mesić kaže, kokošari, kako kažu, privilegirani, a oni su bili spremni umrijeti za Hrvatsku i umrli. To je poruka. Ja mislim da bi mi opet imali ova događanja kao što imamo, da bi svi mi, koliko god izgledali ovako i onako, i puzajući se borili za ovo sveto tlo. Ovo kad smo čuli malo prije u izlaganju, zašto nema heroja Domovinskog rata? Nema ih, jer ne smije niko biti popularniji od političara bilo koje vrste. Nema ih, jer kriminalci moraju biti na prvom mjestu, oni su sad poduzetnici, razni. A ovi najčasniji, šta s njima? Oni su kokošari, privilegirani. Pojedinci dan danas sramote ovu populaciju.
što mene osobno iznimno pogađa. Čast, izdržljivost, ustrajnost, to je ono do čega treba držati. I poštivati svaku žrtvu koja je ugrađena u temelju ove države. Jer to je svetinja. Svi ovi momci koji su ovdje navedeni u ovoj knjizi, poznam neke i osobno. Što kazati za Toma Ivca? Vrh vrhova. Došao je tu i umrao za našu zemlju. Što kazati o Mišelu koji je u Vukovaru umrao? Kao Kosovac. A sad napadaju Kosovaca. A zar Kosovci nisu ginuli za ovu državu? Imaju da se poklonu u svakom tom poginulom u ovome ratu. Svakom. Jer oni su pali za Hrvatsku. Oni nisu pali za pokojnu Jugoslaviju, nego za Hrvatsku. Iznimna mi je čast ovdje pozdraviti našoga ratu. Ja sam čuja priče od kojih sam se grozio u ovome gradu i svugdje. Od ljudi neupućenih koji ne znaju ništa, nego blebetaju. Pa sam čuo priče da kako je Goran sin od nekakvog opernog pjevača, pa se njemu može ovo, pa ono, pa se još čuje od nekih ljudi. Sramota je može biti. Da je Goranov otac i pitur i smetlar, ja bi ga isto ocijenio. Možete svi skupa biti ponosni na Gorana, kao i mi svi. Hvala vam još jednom i oprostite. Hvala vam i hvala vam. Hvala gospodinu Ivanu Leli na ovom dirljivom iskrenom svjedočanstvu o svom ratnom putu, o susretima sa pokojnim Goranom Kliškićem i novim riječima poruke. A sad bih zamolio zbor Nadbiskupijske gimnazije da na tragu ovoga jeste li spremni umrijeti za domovinu opjevaju pjesmu zapravo koja je mnogim našim braniteljima u najtežim trenucima u Domovinskom ratu bila negdje u primisli, a to je ulomak iz opere Nikole Šubića Zrinskoga U boju, u boju. Čistoka, braćo, nego što zna kako me boli. Grad naše žari, stiže do nas večer. Rikni govori, pjesan je njihov pjan. Ko Boža taj ljudi naše plante, udiše im plaća naših sve. Braćo, punmo puške, samo srce naše
Što reći nego jedno veliko hvala za ovu izvedbu kao i prethodne. Hvala im, znači, curama i dečkima, učenicama i učenicima Nadbiskupijske klasične gimnazije. Hvala Već je gospodin Lela u svom govoru spomenuo Irca Tomasa Kravlija. Uz pokojnog Gorana Kliškića, on je jedan od dvoje pripadnika borbenih postrojbi s ovog našeg područja, naše županije, čije svjedočanstvo o herojstvu je zabilježeno u ovoj knjizi. On je jedan od otprilike negdje 600 stranaca koji su ponukani nekim porivom zapravo došli i stali u hrvatsku vojsku, na hrvatsku stranu, da pomognu tom malom Davidu u borbi protiv Golijata, jer jednostavno kao stranci nisu mogli pustiti da se stvari same odvijaju po sebi, nego su skupili nekakve hrabrosti i u konačnici su bili svi ti stranci i ovdje spomenuti Jean-Michel Nicolier i Tomas Kravli među najboljim borcima i herojima u Domovinskom ratu. Ja bih sada zamolio ponovo naše drage djevojke da nam pročitaju jedan dio iz ulomka o Tomasu Kravliju Ircu. Tomas Kravli Tom, Irac. Dana 14. veljače 1949. daleko od Hrvatske, u Manchesteru, rođen je Irac koji je postao legendarni heroj Hrvatskog domovinskog rata. Riječ je o Tomasu Kravliju, Tomu. Još dok je bio dijete, Tom se s roditeljima preselio u Južnoafričku republiku, u kojoj je nastavio živjeti i odrastati. Ako bi se na prvi pogled za ikoga moglo reći da je rođeni ratnik, onda bi se to najprije moglo reći za Tomasa Kravlija Toma, jer je 46 godina svojega života koje je proveo na ovome svijetu, čak 28 godina proveo ratujući na ratištima i bojištima diljem kugle zemaljske. Ne samo prema širini svjetskih prostranstava po kojima je ratovao, u Africi, Aziji i Južnoj Americi, nego prvenstveno prema hrabrosti i nadasve prema zadivljujućem i nevjerojatnom ratničkom umijeću. Njegovi su bojovnici s hrvatskih i bosansko-hercegovačkih bojišta svjedoče kako su se puno puta uvjerili da je Tom Crowley svestrano i vrhunski obučen ratnik. Bio je stručnjak za veze, kao i za sve vrste eksplozivnih naprava i postavljanje minskih polja. Bio je iznimno učinkovit u bliskoj borbi te pri korištenju snajpera i svih vrsta protuoklopnih sredstava. U opasne akcije u pozadini neprijatelja znao je voditi i manje skupine hrvatskih branitelja, ali većinom je odlazio i djelovao sam, te najpoznatiji po individualnim akcijama, koje su subojovnici prepoznavali pa gotovo nevjerojatnim učincima. Hrvatski branitelji najčešće prepričavaju čuda koja je Tom učinio svojim akcijama u neprijateljskoj pozadini u Šibenskom i Zadarskom zaleđu, te posebno u oslobođavanju se govori o njegovim brojnim zaslugama na livanjskom području, a posebno o tome kako se Tom došuljao do neprijateljskog tenka
oteo ga i dovezao na hrvatsku stranu, te o podvizima obrani Mostara. Usprkos golemom znanju, iskustvu i hrabrosti, Tom nije nikada podcjenjivao neprijatelja. Bio je discipliniran, hladnokrvan, oprezan, lukav i sustavan. Tomova obuka i savjeti te njegov primjer postupanja na ratištu spasili su mnoge živote mladih, srčanih hrvatskih dragovoljaca, koje je upozoravao: ne trči, ne srljaj, ne idi glavom ispred metka. Tom je prve kampove za obuku dragovoljaca pripadnika 9. bojne HOS-a na području Splita vodio na Žnjanu i u Tugarima i Rožac na otoku Čiovu pored Trogira. U kampovima je prošlo približno 500 HOS-ovaca. Kasnije, 1994. godine, Tom je dobio službenu zapovjed za vođenje obuke i kampova 114. brigade, pa se procjenjuje da je kroz te kampove prošlo približno 2000 pripadnika brigade. S vojnicima je provodio vrijeme, neopterećeno razgovarao, spavao je s njima u istoj prostoriji i jeo istu hranu. Autoritet je gradio na znanju i susretljivosti. Iako je bio profesionalac i prekaljeni svjetski ratnik, govorio je kako je sam postupno postajao zanesen, videći zanos mladih hrvatskih ratnika koji se u gotovo bezizglednim okolnostima hrabro bore za slobodu svoje domovine. Tom je svoje sudbinsko poistovjećivanje s Hrvatskom očitovao i 1994. godine u kratkom pisanom zahtjevu za dobivanje hrvatske domovnice. Došao sam u Hrvatsku na početku rata. Imam veliku želju ostati u Hrvatskoj do konačnog oslobođenja njenog cjelokupnog teritorija, a i poslije. Hrvatsku smatram svojom domovinom. Spreman sam i svoj život dati za nju. Ako Bog da svršetak rata dočekam živ i zdrav, ostaću živjeti u Hrvatskoj. Heroj Hrvatskog domovinskog rata, Irac Tom, poginuo je 10. lipnja 1995. godine. Službeni izvori navode da je poginuo od potezne mine koje je sam slučajno aktivirao izlazeći iz minskog polja koje je postavio 1,5 godine prije. Njegovi subojovnici i danas tumače kako je besmrtni svemirski ratnik Tom mogao poginuti jedino na taj način, jer za neprijatelje je bio neuništiv. Evo još jedanput hvala Ani i Karmen na ovim pročitanim tekstovima svjedočanstva o Ircu Tomu Provriju, a sada sa posebnim zadovoljstvom najavljujem kao predstavljača drugog branitelja hrvatskog branitelja među predstavljačima gospodina Ivicu Bubića. Prvo bih želio zahvaliti Ivici za cjelokupnu pomoć za ovaj večerašnji događaj i organizaciju istoga, za uloženo vrijeme i trud kako bi ovo sve večeras izgledalo na ovaj način i kako bismo što dostojanstvenije predstavili ovu knjigu večeras ovdje u Splitu. Nekoliko riječi o ratnom putu Ivice Bubića. Ivica Bubić prošao je put od običnog vojnika, od navodnika običnog, do vršitelja dužnosti zapovjednika 6. domobranske pukovnije. Prethodno je bio pripadnik 114. brigade i 158. brigade. Sudjelovao je u borbama na Drniškom, Sinjskom i Južnom bojištu. Bio je sudionik svih završnih operacija Domovinskog rata. Nakon rata obnašao niz dužnosti u zbornom području Knin i zapovjedništvu kopnene vojske u Karlovcu, uglavnom vezano uz obuku i upućivanje snaga Hrvatske vojske u mirovne misije. 6 godina radio je na raščlambama borbenih djelovanja zbornog područja Split u Domovinskom ratu. Umirovljen je 2012. godine. To što je umirovljen ne znači da je pasivan, dapače, Ivica Bubić je jedan od najaktivnijih braniteljskih predstavnika na području Splita, ujedno i aktualni predsjednik udruge veterana 6. domobranske pukovnije i 158. brigade. Poštovana Ivica,
vas pozdravljam, hvala Vidi, a evo na samom početku želim jedno veliko hvala kazati mome prijatelju, profesoru doktoru Josipu Jurčeviću. O ovoj knjizi sam čuo prošlu godinu na jednom našem zajedničkom druženju u Zagrebu, kad mi je rekao što je njegova namjera, to jest knjiga je već bila gotova, spremna za tisak. Rekao je heroji Domovinskog rata. Ja sam se malo prepao. Prepao sam se iz razloga što sam godinama, prvo kao aktivni sudionik Domovinskog rata, družio se i živio sa tim herojima, kasnije čuo puno priča od njihovih suboraca, pa evo s nekima i prijateljovao, posebno sa jednim koga nema u ovoj knjizi, ali u knjizi nećete naći puno heroja. To i je poruka ove knjige. Znači ne ponavljamo onaj jedan dio što ćete naći u štampi, onaj dio što ćete naći na nekakvim promocijama, on prikazuje i neke ljude za koje niste čuli, a njihova djela su velika. Samo ih je ovdje 19. Međutim, mi smo imali puno heroja, ne tisuće. Oni ko govore da smo imali tisuće, oni obezvrjeđuju. Jer herojsko djelo je jedno, a pravi heroji, ovo što vam je pričao Ivan Lela, to su ti ljudi u koje smo se mi ugledali i to su ti ljudi koji su u prvoj godini, ali i dobrim dijelom druge godine Domovinskog rata bili presudni za ovu domovinu. Oni su najzaslužniji za domovinu koju danas mi imamo. Ono što nažalost nezahvalni političari danas baštine, bogate se, uživaju u ovoj domovini, to su im omogućili prvo oni koji danas nisu ovdje s nama, a ima još živih heroja. Oni su svojim životima, oni su svojim djelima stvorili neovisnu, samostalnu Republiku Hrvatsku, vođeni sa prvim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. Profesor se kroz priču, dugo smo pričali o ovome, ja sam 2 puta pročitao knjigu, ja je najtoplije preporučam. Zašto preporučam? Zato što ćete vidjeti dinamiku u toj knjizi. Vrlo lako i brzo je čitate, ona je izuzetno zanimljiva. Nije izbačeno ništa, spominju se kriminalci, lopovi, ovi o kojima vam je Lela pričao. Vidit ćete kroz iskaze Josipa Horvata, zvanog Mađara, kako su ti kriminalci u Vukovaru varali hrvatske branitelje, što su im radili i na kraju kupovali tvornice, pa ćete prepoznati jednoga imenom i prezimenom se to navodi, koji je kupio tvornicu Badel i bio ugledni gospodarstvenik. Dalje u toj knjizi ćete također vidjeti i događanja sa područja iz Zadra. Vidjet ćete što se dogodilo ljudima koji su vjerovali onim svojim dojučerašnjim susjedima da ih neće napasti. Pa kad su im naši rekli specijalci da će im pomoći, oni su rekli da ne treba, da imaju dogovor sa Srbima. Pročitat ćete što im se dogodilo. Prvi su bili na redu. Prema tome knjiga daje jednu viziju toga vremena i rekao bi prvenstveno je namijenjena mladim ljudima. Neka vide da se isplati boriti za Hrvatsku i da se je doista isplatilo dati život za Hrvatsku. Ovo što mi sada imamo, vjerujem u zadnje vrijeme doista se nešto miče. Ostajemo malo zadovoljniji. Nismo sretni što je gospodarska situacija ovakova, ali pomaka ima. Ja ću biti otvoren. Zašto nismo proglasili herojima ljude? Evo, ovdje smo imali samo jednu priču. Mogli bi vam pričati o Predragu Matanoviću, Anti Bužančiću. Neko misli da je to zadnji poginuli hrvatski vojnik koji je poginuo u sastavu 72. vojne policije.
Ali gotovo pa niko ne zna da je taj isti Ante Bužančić kao pripadnik 158. brigade Hrvatske vojske na južnom bojištu, kad su upali u zasjedu, zahvaljujući njegovoj snalažljivosti i hrabrosti, uspjeli, kažem, upali u zasjedu, uspjeli potjerati neprijatelja i Ante se je vratio sa prvom zarobljenom puškom sa južnog bojišta. Malo ko to zna. Ne zna se jer nije se htjelo znati. Zbog toga što je Ivan rekao i ja se s njim apsolutno slažem. A gdje bi onda bili ovi političari? Gdje bi bili ovi uvaženi gospodarstvenici? Ne bi ih bilo nigdje. Oni bi se sramili i upravo zato sramni ministri, prvo hrvatskih branitelja, ovdje isključujem prvog ministra koji je tek ustrojavao ministarstvo, doktora Juraja Njavru, ali sve iza njega, to je sramota Hrvatske. Oni su prvi krivi, ništa nisu napravili. Evo, nedavno je neki lagao zajedno sa svojim prijateljem. Lagali su o herojima, nikad ih nisu proglasili. Ne moram vam govoriti o nekim prije njih, znam ih sve na pamet. Oni nisu ti koji imaju snage i hrabrosti, morale i odlučnosti. Ja vjerujem u jednoga čovjeka koji je blizu heroja ili je heroj, a ja to ne smijem reći, naš Tomo Medved, ali Damir Krstičević. Ako ne proglase za svog mandata heroje, to će biti veliki udarac za nas sviju i nas će biti sramota. Ja se danas sramim, ja se sramim doista, iako sam radio puno na tome da se istina prikaže onome svemu što je politika, to jest oni ljudi koji su tada vodili politiku, što je napravila prema najvećemu heroju i čovjeku koji jednostavno je iznad sviju toliko visoko, a mi smo ga isporučili i mi ratnici smo to gledali blago. Hrvatski narod nije bio na svojoj razini kao 1991. godine. Predali smo najvećeg generala kojega smo imali, Antu Gotovinu. Nakon 12 godina, zar je malo bilo 5,5 godina časnog rata, malo je generala bilo ranjeno u Domovinskom ratu, malo je generala bilo sa svojim vojnicima na prvoj crti, malo je generala učinilo čudo kao što je Ante Gotovina učinio. A mi smo pognute glave gledali u pod i predali ga Hagu, da bi nakon 12 godina rekli ne, taj čovjek nije kriv. A mi svi znamo da nije kriv, to isto nije kriv. Eto kakvi smo mi. I nažalost, zato nam se vratilo kroz dvojicu sramotnih predsjednika, koji isto tako nisu. Ja bi najrađe da zaboravimo taj period. Kad bi mogao nešto izbrisati, to bi izbrisali. Taj period hrvatske povijesti. I da krenemo dalje. Ali prvo moramo početi da se svi zajedno odužimo najprije onima koji su dali život za Hrvatsku. Vjerujte mi, sa stotinama ljudi, heroja, boraca, ostavimo branitelji. Kažu 500.000 branitelja, to su vam političari izmislili, nije nas bilo toliko. Svi mi bi vrlo lako pronašli heroje, brzo. I zato predlažem da se uspostave kriteriji, da se pronađe novac i da napokon se krene da Hrvatska ima svoje heroje. Heroje mogu izbirati ili prepoznati, kako vam draže, samo heroji. Ne mogu ni političari, ni novinari, ni roditelji. Heroje mogu birati samo heroji. Pa pošto imamo novca na bacanje, evo vam zadnji primjer
u HAVC-u ovom imate novca 70, bar mi profesor kaže, milijuna kuna. Čak i filmove protiv Hrvatske plaćamo. Neka daju 2 milijuna, neka heroji sjednu zajedno i neka kažu koji su to heroji u Hrvatskoj. Prvo poginuli, a onda idemo na žive heroje. I to je poruka ove knjige. I zato hvala našemu profesoru, što je ponovo probudio malo ovu priču. A ja ću vam sada reći, jer postoje antagonizmi, to je malo Ivan potaknuo. 25 godina je prošlo. Jednostavno dogodilo se to da svi malo smo počeli biti komodni, malo gledat više sebe, malo gledat neka materijalna dobra, pa onda malo i gledamo, ta politika nam pomogne, pa ne možemo otvoreno govoriti. Ali ja mislim da je došlo doista vrijeme da se ova priča ne otvori, nego da se ova priča dovede do kraja. Zato kažem ponovo, hvala profesoru sa ovom porukom, kad ovi kažu drugi koji ne drže do ovoga što ja govorim, pa kažu možda nije vrijeme za to, opet će biti podjela. Reću vam što je rekao jedan čovjek koga ja izuzetno poštivam, danas je ovdje s vama. Njegov sin je poginuo u Domovinskom ratu. On je predsjednik udruge roditelja poginulih naših suboraca. Stanislav Ivančić. Nedavno sam mu rekao, Stanislave, radimo nešto za Gorana, recite mi kakva će biti reakcija. On je rekao jednu riječ koja je mene, evo i danas mi je ispunjeno srce, pa mi je onda još draži. On je rekao, Ivica, ja stojim iza toga. Ja kroz Gorana gledam i svoga sina. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem Ivici Bubiću. Malo prije smo spomenuli da je u Domovinskom ratu gotovo 600 bilo stranih pripadnika Hrvatske vojske. U Domovinskom ratu je bilo mnogo žena hrvatskih vojnika i istinskih heroina u Domovinskom ratu. Ako uzmete ovu knjigu, ova svjedočanstva, među tih 19 je i svjedočanstvo o jednoj ženi, o istinskoj vukovarskoj heroini, o pokojnoj Violeti Antolić Viki. Sada bih zamolio da se pročitaju dijelovi iz svjedočanstva o Vukovarki Violeti Antolić Viki. Zahvaljujem se doktoru Pukoviću, evo mi ćemo pročitati ulomak iz knjige o Violeti Antolić Viki. Hvala. Violeta Antolić Viki rođena je u Vukovaru 6. svibnja 1969. godine. Živjela je s roditeljima u južnom dijelu vukovarske četvrti Sajmište. Godine 1988. rodila je sina Zorana. Radila je u Borovu. U rujnu 1991. dragovoljno se uključila u obranu Vukovara, pridružujući se skupini HOS-ovaca koji su stigli malo prije toga. Ratovala je na prvoj crti na Sajmištu, najkrvavijem dijelu vukovarske bojišnice. Preživjela je ratni pakao Vukovara i teška zlostavljanja u srbijanskom logoru. Preživjela je druga bojišta u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Nakon gotovo 1700 ratnih dana umirovljena je 1996. godine kao ratni invalid. Potom je živjela u Zagrebu. Hrvatski branitelji, napose Vukovarci, smatraju je heroinom i simbolom žena koje su branile Vukovar i Hrvatsku od srbijanske oružane agresije. Tko god ju je upoznao nakon rata, nije mogao ni po čemu zaključiti da se radi o ratnici koja je sudjelovala u najtežim bojevima na prvoj crti. O svojim ratnim iskustvima uvijek je govorila bez gorčine i sa smješkom.
Violeta Antolić Viki smrtno je stradala 29. srpnja 2014. u prometnoj nesreći u Zagrebu. Svakodnevno sam viđala kako stradavaju moji prijatelji, susjedi i sugrađani. Jedni su poginuli, drugi su ranjavani. To mi je bilo sve teže gledati. S nestrpljenjem sam iščekivala da me pozovu u zbor Narodne garde, ali poziv nikako nije stizao. Možda i zbog nedostatka oružja. Onda sam u rujnu 1991. na sajmištu susrela nepoznate mladiće koji nisu bili iz Vukovara, a došli su braniti moj grad. Meni je to bilo predivno i prehrabro. Znala sam da ti dečki imaju srce i poistovjetila sam se s njima. Bili su to HOS-ovci. Jednostavno sam tu grupu pitala na ulici: dečki, mogu li ja s vama? Oni su mi odgovorili: može. Ako hoćeš, možeš biti medicinska sestra ili ćeš s puškom. Na to sam im rekla: ja bi pušku, a o ranama znam isto koliko i vi. Kod mene nije bilo nikakve dvojbe, jer sam tako odlučila još kad sam se prijavila za zbor Narodne garde. Nisam bila baš početnica, jer su mi ujaci bili lovci, pa sam već znala nešto rukovati s oružjem. Dok smo očekivali pomoć, branili smo se u strašnim uvjetima. Nedostajalo nam je oružja, streljiva i vojnika. Nedostajalo nam je hrane, vode i sanitetskog materijala. Naši ranjenici su često operirani bez anestetika. 3 mjeseca smo svakodnevno slušali: izdržite još malo, stižu hrvatski vojnici i oružje, stižu hrana i lijekovi. A nitko i ništa nije stizalo. Bio je to prevelik sukob emocija. S jedne strane se dragovoljački boriš i gineš za obranu domovine, misleći da će pravda pobijediti, a s druge strane ostaješ bez streljiva i pomoći. Strašno je bilo to sve osjećati i na kraju gledati kako agresor zauzima grad, dok pod ulicama leže ubijeni civili i branitelji. Osjećala sam se izdano. U tom ogorčenju odlučila sam da neću ići u probu jer nema kamo otići. Navikla sam se na krv, barut, paljevinu i ruševine. Navikla sam se na pakao Vukovara. Ali ja znam da je to moj grad, pa sam odlučila ostati. I neka Bog odluči kako će dalje biti. Tada su do mene došla 4 vojnika i pitala me jesam li ja Violeta Antolić. Rekla sam da jesam i oni su me potom, udarajući me, odveli i zatvorili u sobu smrti. Tu se već nalazila i moja majka. Bilo je očito da me netko prepoznao i prokazao. Dijete su mi oduzeli i ostavili ga u dvorištu govoreći: dovešćemo ti mi njega, šta se sekiraš? U sobi su me mlatili, naizmjenice puškom, pendrekom i nogama. Ja sam stalno vikala da mi daju dijete ili neka odmah ubiju i mene i dijete. Nisu mi dali dijete. Ja sam i dalje zapomagala moleći i tražeći da mi vrate dijete. Od batina sam izgubila svijest. Tjedan dana sam ostala u sobi smrti u vukovarskom logoru u Veleprometu. Strašno sam premlaćivana. Više puta su me odvodili na lažna strijeljanja. Svakog dana su me uz batine saslušavali tražeći da priznam najrazličitije i najstravičnije zločine koje su izmišljali. U tih tjedan dana sam vidjela i čula da su isto ili još strašniji od mene prošli svi drugi muškarci i žene koji su bili u sobi smrti i u logoru u Veleprometu. Jedne večeri su ubili 4 ljudi. Nekog čovjeka su izveli i vratili izrezanih obraza. Osim premlaćivanja i odvođenja na lažna streljanja, bilo je i silovanja žena i muškaraca, a brojni logoraši su ubijani na Veleprometu ili odvođeni u nepoznato i nikada nisu pronađeni. Hvala Marti i Ivi na pročitanim dijelovima svjedočanstva o pokojnoj Violeti Antolić. A sada mi je posebna čast i zadovoljstvo, evo na kraju ovog večerašnjeg našeg susreta, na kraju ovog predstavljanja knjige Heroji Hrvatskog domovinskog rata, svjedočanstva, pozvati da nam se prigodnim riječima obrati
autora ove knjige, profesora doktora Josipa Jurčevića. Profesoru Jurčeviću vama nije potrebno puno govoriti, posebno ga predstavljati. Zapravo sve njegove posljednje knjige koje je on napisao, kojih je bio autor, predstavili smo ovdje u Sjemeništu. Većina vas je tim predstavljanjima i nazočila, a njegov javni i društveni rad zapravo godinama već i sami možete pratiti, bilo ovako na ovakvim susretima ili putem medija. Ja mu, i kako je Ivica kazao i svi večerašnji sugovornici, zapravo zahvaljujem za ovo djelo, za ovu večerašnju knjigu, jer ova knjiga Heroji Hrvatskog domovinskog rata je samo jedan početak i ona otvara jednu novu stranicu hrvatske historiografije i sigurno će ona biti poticaj i drugim povjesničarima koji dišu hrvatskim plućima da zapravo na tragu ovoga i u kontaktu sa hrvatskim istinskim braniteljima i herojima stvore i nove knjige koje će govoriti o tome što su zapravo hrvatski branitelji i heroji domovinskog rata u tom istom ratu bili spremni položiti za našu domovinu. Ja mu zahvaljujem i za cjelokupni rad kao povjesničar, jer je upravo on svojim radom i angažmanom otvorio brojne teme, pogotovo o stradavanju hrvatskog naroda u 20. stoljeću, pogotovo u periodu od 1945. po završetku II. Svjetskog rata do stvaranja samostalne i nezavisne Republike Hrvatske 1991. godine. Profesore Jurčević, čast mi je i zadovoljstvo da nam se obratite prigodnim riječima, pa izvolite. Poštovane gospođe, poštovana gospodo, ja vas isto tako najsrdačnije pozdravljam i zahvaljujem što ste večeras došli na predstavljanje ove i meni najdraže, u svakom pogledu najdraže knjige za koju sam i emotivno vezan i mislim da ne bi trebao puno govoriti jer predstavljači, moji dragi prijatelji, su rekli gotovo sve što se treba reći i što se treba napraviti povodom ove knjige i koja je svrha. Najprije ću zahvaliti organizatorima, a to su Udruga Benedikt i koordinacija udruga borbenih postrojbi sa područja Splitsko-dalmatinske županije. Isto tako zahvaljujem i Sjemeništu na ustupanju ove dvorane, kao što je to činilo i niz godina ranije. Osnovni poticaj ili motiv za knjigu čuli ste. Dakle, ako postoji nešto najvrijednije u našoj povijesti, ako postoji nešto najvrijednije u Hrvatskom domovinskom ratu, to su nedvojbeno heroji Hrvatskog domovinskog rata. Nije to fraza, nije to nikakva kurtoazija. U uvodnom dijelu sam kratko objasnio zašto je to tako i taj uvodni dio nosi naziv punim pravom, dakle, herojsko doba hrvatske povijesti. To je tako iz činjenica koji se može većina vas ovdje sjetiti. Mislim, a predajem i svjetsku povijest, a isto tako i hrvatsku povijest, i dosta mi je dobro poznata. Dakle, nema takve situacije ni u svjetskoj ni u hrvatskoj povijesti gdje je bio toliko katastrofalan nesrazmjer u odnosu snaga između agresora i obrane. Agresor je raspolagao ne samo sa cjelokupnom oružanom silom, uključujući oteto oružje ili izručeno oružje, što je isto jedna još od neotvorenih tema, teritorijalne obrane Republike Hrvatske, tako da praktično nismo imali ništa od oružja, a druga strana imala cjelokupne oružane potencijale. Osim toga, cijeli svijet, doslovno cijeli svijet, od međunarodnih organizacija, Ujedinjenih nacija, Europske zajednice, konferencije o europskoj sigurnosti i suradnji i svih svjetskih sila i država koje su nešto značile, nitko nije htio čuti za razdruživanje ili nestanak njima mile Jugoslavije. Otvoreno su prijetili 1991. u ljeto da neće priznati nikakav separatizam. Dakle, u takvim okolnostima i kada je Hrvatska država bila tek na početku političkog ustrojavanja, tada, 1991. godine, ključne godine našeg opstanka, dakle, tada je isključivo herojstvo moglo obraniti Hrvatsku
I nema drugoga objašnjenja, dakle nema nekakvih taktika, strategija, nema nikakvog oružja jer ga nismo imali koje je moglo pobijediti srbijansku agresiju. Njega su pobijedili hrvatski dragovoljci, hrvatski heroji koji su sami sebe pozvali, sami sebe mobilizirali braniti svoj dom i svoju domovinu. Ovdje se čuli i kratke fragmente toga i ako bilo tko pokušava, kao što je rekao i pukovnik Bubić, ako bilo ko pokušava na drugi način tumačiti to razdoblje hrvatske povijesti i ovo što danas imamo, slobodnu i samostalnu hrvatsku državu, iako ona nije u zadovoljavajućem stanju, ali se prešućuje jedna velika istina da smo mi ipak tada obranili slobodu koju danas imamo, a druga je stvar što mi nismo dorasli, mi koji smo preživjeli ili koji smo rođeni poslije, nismo taj herojski, ali i Božji dar u stanju koristiti. Dakle, sjetite se, a ovdje vas ima dosta koji se mogu sjetiti, ili sjetimo se svi skupa, kako prije 90. nismo sjeli slovo H izgovoriti, bez teških posljedica i sankcija, bilo ubojstva, zatvaranja, ostajanja bez posla, progona, ne samo onih koji su rekli slovo H, nego njihove obitelji, prijatelja, upropaštavanih obitelji i tako dalje. Danas, dakle, zahvaljujući tome herojstvu, pogotovo 1991. godine, imamo slobodu. Ta sloboda nema smisao, a isto tako nema smisla ni to herojstvo, ni sve hrvatske žrtve, tada naročito 1991. Ako mi ne iskoristimo tu slobodu, ne dovršimo ovaj posao, ne uredimo naše institucije, a urediti te institucije znači odati priznanje prvenstveno najvećoj vrijednosti hrvatskog Domovinskog rata i suvremene hrvatske povijesti, a to su upravo heroji. Dakle, oni su zaista ono najvrijednije, ne samo zbog ovih postignuća koje sam naznačio, nego zbog civilizacijskog običaja, duga, morala, ne samo vjerskoga, dakle uvjerenja, dakle toga duga da oni moraju biti institucionalizirani. U suvremenim ratovima, gdje zapravo ima vrlo malo prostora za herojstvo, jer su bitke, bojevi, ratovi do takvih detalja isplanirani da svaki vojnik točno postupa i radi ono što je planirano i to omogućuje i tehnologija. Međutim, svejedno, a pogotovo kad gledamo stariju tradiciju gdje je herojstvo dobivalo status svetosti, ne samo iz zahvalnosti prema tom herojstvu, nego prvenstveno zbog toga da bi se poslala poruka onima koji žive u toj zajednici, pogotovo mladima, da ti heroji, dakle, koji su ono najvrijednije što su imali svoj život, dali i bili spremni dati bez ikakve zadrške za dobrobit svoje zajednice, dakle, to moraju biti uzori i bili su uzori u svim razdobljima povijesti. Jedini rat u svjetskoj povijesti, gdje se, uključujući i hrvatsku povijest, gdje se nije dogodila ta institucionalizacija, jest upravo hrvatski Domovinski rat. Čuli smo, i slažem se s time, da ja ne bi sada ovdje previše govorio, to se nikako nije dogodilo slučajno, to se nije dogodilo prvenstveno zbog toga da bi se netko drugi, to znači političari, pljačkaši i drugi slikali, nego prvenstveno zbog toga da bi se ubila hrvatska budućnost. Odnosno, bez tih vrijednosti, bez te vrijednosti Hrvatska ne može opstati, niti Hrvatska zaslužuje opstanak. A to hoće li biti hrvatske budućnosti i hoće li se ove vrijednosti, herojstvo institucionalizirati u našim je rukama. Dakle, vratimo smisao i herojima i hrvatskoj povijesti i svim žrtvama, ali i vratimo nadu i vjeru u hrvatsku budućnost, jer ona je u našim rukama. Hvala vam. Zahvaljujem profesoru Jurčeviću na ovim riječima, na poticajima. Svi vi koji još niste kupili knjigu, imate priliku a želite, imate priliku ispred ulaza u dvoranu kupiti knjigu po promotivnoj cijeni, pa će je profesor potpisati. Ja vam svima zahvaljujem na večerašnjem dolasku, iskoristit ću kratko da vas pozovem u petak povodom spomendana blaženog Alojzija Stepinčeva,
ako ne u svojoj župi, da se pridružite ovdje u 18 sati svečanoj svetoj misiji koja će se služiti tim povodom Stepinčeva, a po završetku te svete mise u 18 sati, u 19 sati ovdje u Sjeveništu bit će prigodno predavanje pod naslovom Alojzije Stepinac između mita i stvarnosti, koje će održati doktor znanosti Don Josip Dukić, docent crkvene povijesti na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Još jedanput u ime Hrvatske udruge Benedikt, u ime koordinacije udruga borbenih postrojbi iz Domovinskog rata naše županije, hvala profesoru Jurčeviću, hvala predstavljačima gospodinu Leli, Bubiću i gospodinu Joviću i naravno veliko hvala svima vama na večerašnjem dolasku, na izdvojenom vremenu i na potpori ovakvom projektu, ovakvoj knjizi i sličnima. Ja vam želim ugodnu večer, neka nam živi jedina i vječna Hrvatska, do skorog viđenja.